Već sam poduzela niz aktivnosti i mjera Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke na pokušaju, dakle, da napravim koordinaciju svih ministarstava u 10 kantona u federaciji. Nisam u tome, nažalost, uspjela, ali, evo, trudim se, dakle, plan mi je u narednom periodu što skorije, ako ne već u petak, u Mostaru sazvati sjednicu, zajedničku, dakle, sjednicu svih 10 kantonalnih ministarstava za obrazovanje i nauku, ministri da dođu na hitni sastanak na kojem će se razgovarati upravo o pitanju sigurnosti u školama u Federaciji Bosne i Hercegovine. Dakle, to je pod jedan. Dakle, druga stvar, evo, trenutno radimo na donošenju zajedničkih zaključaka. Dakle, ovdje će morati biti uključene sve institucije, dakle, svi resori, ne samo 4 resora koja bi se, kao pod navodima, trebala time baviti, već zaista maksimalno uključenje, i vlada federacije će se staviti na raspolaganje, dakle, u punom kapacitetu. Interresorna saradnja koja je neophodna će se desiti između federalne uprave policije, Ministarstva za rad i socijalnu politiku, Ministarstva za obrazovanje i nauku, također i Ministarstva kulture i sporta i mladih, jer su i mladi u to uključeni, Ministarstva zdravstva, ali a priori pitanje jeste ovdje, dakle, kako rješavati pitanje centara za socijalni rad prije svega, jer je ovo društveno rasprostranjen problem, dakle, duboko ukorijenjen u ovom društvu, ne samo kod nas, već jedan globalni trend koji se, dakle, nastavlja. Ja zaista izražavam svoju duboku zabrinutost i, evo, zabrinutost u pogledu onoga što će se tek dešavati. Dakle, hitne mjere se moraju poduzeti. Jako je teško to sada reći, dakle, ili iznaći rješenja adekvatna, ali svakako da u narednom periodu se itekako kanimo baviti ovim pitanjem, dakle, to će nam biti prva tačka svim ovim resorima koje sam nabrojala. Također, uključiti sve institucije, aktivirati ulogu centara za socijalni rad, prije svega aktivirati, dakle, ulogu pedagoga, psihologa u školama, jer su te uloge zanemarene, iako su to kadrovi koji su itekako, dakle, podkapacitirani, nema dovoljno tih kadrova, međutim, nešto se mora uraditi. Zaista, mandatni period 23.–26. propisuje jasne smjernice rada po pitanju, dakle, suzbijanja prevencije vršnjačkog nasilja i uopćenito nasilja, diskriminacije u našim školama. Dakle, uključenje, osposobljenost naših nastavnih kadrova, prije svega, i to je ono što nam nedostaje, potpuna promjena u kontekstu, dakle, pedagoško-odgojnih metoda koje se provode u našim školama, koje su itekako zastarjele, čini mi se, dakle, nisu usklađene sa potrebama današnjeg modernog društva, nisu dovoljno senzibilizirane prema porodicama koje su disfunkcionalne, kojih je sve više i više, prema, dakle, djeci koja trpe različite vidove diskriminacije, zbog koje i dolazi do nasilja ove vrste, dakle, djeca koja jesu žrtva nasilja ili u porodici ili u okviru škola, dakle, i se odlučuju, nažalost, na ovakav akt posezanja za oružjem ili prijetnji nekog drugog tipa i tako dalje.